Kao što smo već ranije govorili, živimo u civilizaciji koja veliki naglasak stavlja na vizualnu komunikaciju. Tako je oko vrlo važno i u svijetu likovne umjetnosti. No za početak trebamo postaviti pitanje kako naš vid funkcionira, kako gledamo. Ljudsko vidno polje se sastoji od 180 stupnjeva, no većim dijelom toga polja mi primjećujemo pokrete, ali ne i detalje. Detalje vidimo samo na malenom dijelu našeg vidnog polja, a taj mali dio nazivamo fokusom, onim na što smo usredotočeni. Ovo možete i sami testirati. Neka po jedna osoba stane sa vaše lijeve i desne strane, dok je vaš pogled usmjeren ispred vas. Ako osobe sa strane mašu rukama, vi ćete to primijetiti, bez obzira što gledate ispred sebe. Ali ako te osobe podignu određeni broj prstiju, vi nećete moći odrediti koliko prstiju su podigli. Ovo prepoznavanje samo velikih bočnih kretnji kod oka nazivamo perifernim vidom. Mi kao ljudska vrsta imamo ovu mogućnost evolucijski, jer nam je u stara vremena služila za detektiranje kretnje životinja koje su opasne po život. Gledanje je proces u vremenu i vrlo je linearno. Može se reći da naše oko skenira svijet oko sebe dio po dio i onda od tih dijelova slaže cjelovitu sliku. Ovo se događa velikom brzinom, u djeliću sekunde. To je kao kada čitamo knjigu, slovo po slovo, riječ po riječ, dok na kraju ne shvatimo cijelu rečenicu. Na temelju ovoga zaključujemo da se ljudsko gledanje odvija u dvije faze. Imamo prvo analizu, a zatim sintezu. Analiza je izdvajanje dijela iz cjeline, komadanje cjeline na male zasebne dijelove koje oko proučava jedno po jedno. Nakon toga, sinteza je ponovno uklapanje svih pojedinačnih promatranih detalja u cjelinu. Primijetite kako se ovakvo funkcioniranje oka preslikalo u naš općeniti doživljaj svijeta u kojemu živimo, a da toga često nismo niti svjesni. Mi analiziramo svijet oko sebe i pri tome ga komadamo na iluzorno odvojene dijelove. Svakom od tih iluzorno odvojenih dijelova mi dajemo zasebni naziv koji će taj dio odvojiti od cjeline. Tako imamo stablo, travu, oblak, planinu, cvijet, voće, povrće, kukca, životinju, čovjeka i tako dalje. Što dalje analiziramo, to više komadamo ono što promatramo. Tako primjerice, postoje vrste drveća, vrste životinja i ljudske rase. Čak i kod psihološkog promatranja samoga čovjeka dolazimo do komadanja. Svjesno i nesvjesno jastvo, ego, sjena, anima, animus i tako dalje. To je sve zgodno iz perspektive analize, proučavanja, raspravljanja i pisanja znanstvenih radova i knjiga. Ali pravi problem je što se u cijeloj toj analizi čovjek izgubi i zaboravi da su te podjele iluzorne. Ali čovjek ima poteškoća to vidjeti. Doslovno, već smo ranije pričali kako je oko lako zavarati. Spomenimo kako se isti princip fokusa na detalj i izdvajanje iz cjeline može pronaći u drugim aspektima ljudskoga svijeta. To se koristi u fotografijama i filmovima koji se fokusiraju na izdvojeni kadar i tako manipuliraju pričom i ljudskim emocijama. Slično nalazimo i u medijskim člancima koji obožavaju izvlačiti riječi i rečenice iz konteksta kako bi uzrokovali optužbe i izazvali senzacionalizam i dramu. No vratimo se našem načinu gledanja. Na temelju svega što smo rekli, treba dalje napomenuti da oko ne funkcionira zasebno kao samostalni organ koji je odvojen od ostatka tijela. Vizualne informacije koje primamo vidom mi očitavamo mozgom. Mozak je organ koji je opterećen konstantnim blebetanjem samim sa sobom. A to je jedan od razloga zašto mnogi ljudi ne mogu biti u tišini sami sa sobom. Gledano općenito, mozak dijelimo na dva dijela, lijevu i desnu stranu. Sjećate se što smo malo prije pričali o analiziranju i komadanju svega na sve manje i manje dijelove. Primjećujete da to upravo sada radimo. Dakle, svaka strana mozga ima svoju specifičnu funkciju. Lijevu polovicu mozga nazivamo verbalnom jer razmišlja riječima, a desnu stranu nazivamo ikoničkom zato što razmišlja u slikama. Sposobnost spoznavanja i pamćenja je jača ako istodobno koristimo obje polovice mozga. Poznato je kako puno brže uče oni koji se informacije znaju pretvoriti u slikovne vodiče. Zato je primjerice kada učimo o likovnom dijelu važno promatrati to dijelo. Ako na njemu prepoznamo ono o čemu čitamo ili slušamo, onda ćemo to naučiti puno brže nego bez promatranja dijela. Logično, puno brže i više informacija primamo slikom nego li riječima, jer oko puno većom brzinom upija slikovne informacije. Ovo je eksperiment koji sami možete probati. Nekome pokažete neku sliku na samo 2-3 sekunde i onda tražite da vam prepričaju što su sve vidjeli na slici. Naše oko skenira detalje slike u desetinkama sekunde. Stvarno je istinita ona izreka koja kaže slika govori više od 1000 riječi. I za kraj, kada već uspoređujemo sliku i riječ, napomenimo
spomenimo i kako informacija prenesena slikom često može biti jasnija od informacije prenesene riječima. Ako primjerice imamo kartice sa pojmovima i izvučemo riječ kuća koju trebamo nacrtati, mogli bismo dobiti svašta. Mnogi će možda nacrtati šablonsku kuću, ali kao što znate, postoji puno različitih oblika i vrsta kuća. Dakle, riječ kuća nam u ovom slučaju nije dala dovoljno informacija. S druge strane, ako vam pokažem sliku kuće, onda biste odmah dobili više informacija. Vidjeli bi točan oblik te konkretne kuće. Zato se obično kaže da je riječ mnogoznačna, a slika jednoznačna. Naravno, riječi i slike nisu međusobno zaračeni, nego trebaju surađivati i biti usklađeni u jednu cjelinu. Ovo je vidljivo u grafičkom dizajnu i marketingu, u knjigama, stripovima i slikovnicama, serijama i filmovima, društvenim igrama i videoigrama, ali i brojnim drugim aspektima našega društva. Toliko od mene za sada u ovom kratkom videu o tome kako gledamo svijet oko sebe. Što vi mislite o tome? Jeste li možda probali neku od vježbi koje smo predložili? Ako jeste, recite nam dojmove u komentarima. Za više o temama poput ove, ostanite s nama i podržite nas pretplatom na kanal. Do sljedećeg videa, vidimo se. Mi kao ljudska vrsta imamo ovu mogućnost evolucijski, jer nam je u stara vremena služila za Primijetite kako se ovakvo funkcioniranje oka preslikalo. Tako imamo stablo, travu, oblik. Spomenimo kako se isti princip fokusa na detalj i izdvajanje slično nalazimo i u medijskim člancima koji obožavaju izvlačiti riječi i rečenice iz konteksta kako bi uzrokovali optužbe. Slično nalazimo i u medijskim člancima koji obožavaju izvlačiti riječi i rečenice iz konteksta kako bi uzrokovali optužbe i izazvali Mozak je organ koji je opterećen konstantnim blebetanjem.